Pozdrav svima! Pred nama je jedna stvarno velika tema za sve poduzetnike. Novi pravilnik o evidenciji radnika. Idemo odmah vidjeti što se točno mijenja i naravno kako se najbolje pripremiti za sve to. Samo kratka napomena prije nego što zaronimo dublje. Sve ovo što slijedi napravljeno je da pomogne poduzetnicima. Cilj je dati jasan, sažet pregled ovih novih zakonskih promjena i olakšati snalaženje s novim obavezama. Evo ključnog pitanja: jesmo li spremni za promjene koje su stigle s 1. listopadom 2024. Jer ovo pitanje nije tek tako, znate. Od tog datuma na snazi je novi pravilnik, a on donosi stvarno značajne promjene u vođenju evidencije. I da, odnosi se na apsolutno sve poslodavce. I ajmo odmah jednu stvar raščistiti, da ne bude zabune. Pravilnik vrijedi za sve radnike. Nema ono stari radnici, novi radnici, apsolutno nikakve razlike. Pravila su ista za sve, bez obzira je li netko zaposlen prije ili poslije tog 1. listopada. Dobro, a sad idemo na onaj dio koji, vjerujem, sve najviše zanima. Greške. I to one koje mogu skupo koštati. Jer pazite, nepoštivanje ovih pravila nije samo neki administrativni propust. Posljedice su, nažalost, puno ozbiljnije. I da, financijski bolne. Ovo je vjerojatno najveća promjena od svih. U slučaju spora, recimo da radnik tvrdi da je radio prekovremeno, a poslodavac da nije. Ako evidencija nije tip-top, pogađate na kome je teret dokazivanja? Na poslodavcu. Zakon je tu kristalno jasan, a to je, moramo priznati, ogroman pravni rizik. A kad kažemo rizik, mislimo na konkretne brojke. Evo prve, do 13,5 tisuća eura, to je maksimalna kazna za tvrtku, znači za pravnu osobu, koja ne vodi evidenciju kako treba, nije mala stvar. Ali čekajte, to nije sve, jer uz kaznu za firmu ide i kazna za odgovornu osobu, dakle direktor, član uprave, tko god je odgovoran. I ta kazna ide do 1350 eura. Znači, odgovornost je dvostruka i na firmi i na osobi. Dobro, dosta o kaznama, idemo na rješenja. Nakon što smo vidjeli rizike, vrijeme je da vidimo što točno treba napraviti. Postoje dvije ključne novosti koje se moraju uvesti u poslovanje, i to što prije. Prva stvar se zove pisani pregled podataka, skraćeno TPP. Što je to? Pa zamislite ga kao neku osobnu kartu radnog odnosa za svakog radnika. Jedan dokument gdje je sve na jednom mjestu. Obavezan je i ideja je da inspektor kad dođe odmah ima sve pred sobom. Brzo i jednostavno. Naravno, unutra idu osnovni podaci, ime, OIB, datum početka rada, to je sve logično. Ali ono na što treba posebno obratiti pažnju su dvije nove stvari koje su sada obavezne. To su točna naziv radnog mjesta i vrsta ugovora o radu. To dvoje prije nije moralo biti specificirano na ovaj način. Ok, to je bio PPP. Druga velika promjena tiče se same evidencije radnog vremena, znači ona famozna šihterica. Više nije dovoljno upisivati samo radio od 8 do 4 ili godišnji. Sada se moraju pratiti i neke potpuno nove kategorije. A koje su to nove kategorije? Pa evo ih, sati očinskog dopusta recimo, ili sati neplaćenog dopusta za pružanje osobne skrbi, pa čak i neke, nadajmo se rijetke, situacije poput sati provedenih u štrajku ili lokautu. Sve to sada mora biti precizno zabilježeno, svaki sat. Naravno, teorija je jedno, praksa drugo. Uvijek postoje oni posebni slučajevi. Pa ajmo proći kroz par najčešćih pitanja koja se pojavljuju i vidjeti kako se nova pravila odnose na njih. Prvo, menadžeri. Često pitanje. Dakle, ako netko na rukovodećoj poziciji ima ugovorom definirano da si samostalno određuje radno vrijeme, onda poslodavac može voditi pojednostavljenu evidenciju sati. Ali pazite, onaj pisani pregled podataka, PPP, on je i dalje obavezan. Tu nema iznimke. Drugo, često pitanje, što s radom od kuće ili općenito radom na daljinu? Tu je pravilnik skroz jasan, nema nikakve razlike. Obaveza vođenja detaljne i točne evidencije radnog vremena vrijedi potpuno jednako. Radio netko iz ureda, od kuće ili s plaže. Ok, sad kad znamo što sve treba voditi, postavlja se logično pitanje koliko dugo sve te papire treba čuvati. Ovdje imamo jednu od najvećih promjena. Stvari više nisu kao prije. Evo, da bude najjasnije, prije je pravilo bilo jednostavno. Čuvaj sve,
I to trajno, zauvijek. Sada je priča potpuno drugačija. Novi pravilnik uvodi točno propisane rokove. I ti rokovi se razlikuju od dokumenta do dokumenta. Pa da vidimo par primjera. Recimo, evidencija o radnicima. Ona se čuva 6 godina, ali tek nakon što radni odnos prestane. Platne liste isto 6 godina, ali od kraja poslovne godine. No, ima iznimaka. Analitičke evidencije o plaćama, one se po zakonu o računovodstvu i dalje čuvaju trajno. Dakle, treba paziti što je što. I polako dolazimo do kraja. Vrijeme je da sve ovo nekako sažmemo. Jer na kraju dana uskladiti se sa svim ovim nije samo puko ispunjavanje neke birokratske forme. Ovdje se radi o nečem puno važnijem. A to je ovo. Ispravno vođenje evidencije je temelj. Temelj sigurnog poslovanja. To je onaj štit koji štiti od, kao što smo vidjeli, skupih kazni i nepotrebnih pravnih sporova. Ali isto tako, to je ono što gradi sliku dobrog i odgovornog poslodavca. A upravo ta sigurnost, ta odgovornost, to je ono na čemu se gradi povjerenje. A povjerenje je, složit ćemo se, najvrijednija stvar u poslu. Ako ima bilo kakvih dodatnih pitanja ili je potrebna pomoć da se sve ovo posloži kako treba, tu su stručnjaci koji mogu pomoći. A za kraj, možda jedno pitanje za razmišljanje. Je li sva ova administracija stvarno samo trošak ili je možda najbolja investicija u miran san?